Hrvatski derbi u osmini finala Hrvatskog kupa. Hajduk, RNK Split. Kup je druga priča, bit će to jedna teška utakmica u kojoj mi moramo maksimalno oprezno ući, 100% dati od sebe i ako Bog da slati. Na Poljudu ove srijede u 17 sati. Prodaja ulaznica na Poljudu i u Cro Fan Shop trgovinama u Splitu.